Makaranke i makarani, dobra vam večer. Sve vas srdačno pozdravljam. Posebno pozdravljam naše cijenjene goste, naše saborske zastupnike, uvaženog župana Ževrnju, njegove zamjenike, također i našega ministra državne imovine, doktora Gorana Marića. Ono što me u zadnje vrijeme često pitaju, pitaju me zbog čega sam se kandidirao. To vam je jednostavno za objasniti. Kao građanin Makarske zabrinut sam naciju našega grada. Kao građanin Makarske znam da naš grad može više, može bolje i da zaslužuje više i bolje. Skupili smo sjajan tim stručnih, mladih, energičnih ljudi. To mi daje povjerenje. Također, spreman sam preuzeti odgovornost. Spreman sam uhvati se u koštac sa problemima grada Makarske. I ono što je najvažnije, zbog čega to želim? Jer želim bolji život svoj našoj djeci. Svoj djeci grada Makarske. Mislim da je dosta bilo inertne gradske vlasti, vlasti koje razvoj Makarske nije bitan. Vlasti koja mora dva put razmisliti ili bolje razmisliti. Moj tim i ja, mi ne trebamo dva puta razmišljati. Znamo što treba napraviti za bolju Makarsku. Nama je Makarska bitna. Primit ćemo se odmah posla, nećemo tražiti poštedu, učemo koštac problema, znamo koji su problemi, kako ih riješiti. Ne dajemo lažna obećanja, naš program je dugo i pomno pripreman. Ja ću vam sad ukratko prezentirati što mi nudimo. Pod broj 1, gradska služba, a ne uprava. Gradska služba je bitna. Bit ćemo potpora investicijskom ciklusu razvoja Makarske. To znači uvesti reda u financijsko poslovanje gradskih službi. Gradska služba mora biti servis svim građanima, a ne nekim povlaštenim pojedincima. Raditi brzo, zakonito i transparentno. Povećati povlačenje sredstava iz europskih fondova, a sve u cilju razvoja Makarske. Također, moramo se okrenuti poduzetništvu, davati poticaje za razvoj poduzetništva, za svako novo zaposlenje u proizvodnji i obrtništvu. Ubrzat ćemo također i donošenje urbanističkih planova pod uvjetom, znači, da privučemo investicije u gradu Makarsku. Nećemo maćehinski pristupati investitorima koji žele ulagati u turističku infrastrukturu, nego ćemo s njima skupa u partnerstvu, a sukladno zakonu i propisanim rokova biti im potpora, a na dobrobit našega grada. Dragi moji prijatelji, turizam je bitan. Mi od njega živimo. Naš grad živi od turizma. Ne od shopping centara, nažalost ne i od proizvodnje. Ono što moramo, kao gradska služba, zalagati se za izgradnju novih hotela, podizanje Makarske na destinaciju kvalitete 5 zvjezdica. Moramo raditi na izgradnji sadržaja, a i na konačnoj završetku žičare Makarska Vošac. Potencijal u razvoju sportskog turizma iskoristit ćemo odmah gradnjom sportskog centra Platno. To je moment, to je kapacitet koji nam treba, a to je neophodno za produljenje sezone. Također, grad mora biti bezuvjetno čist. Uraditi prometnice, šetnice, gradske trgove i fasade. Sredstva za to planiramo povući također iz sredstava ministarstva i europskih fondova. Ja godinama radim u turizmu. Znam za sve prilike koja je Makarska propustila u smislu dovođenja novih zabavnih i kulturnih manifestacija. Split ima događanja, Zadar se razvija, Šibenik ima kulturu, Dubrovnik, Vodice, Mali, Lošinj, svi napreduju, Makarska stagnira. Ali ja tvrdim, naš grad nije crna rupa, samo treba znati. Imamo potencijal, imamo stručni tim, znamo kako. Mi ćemo od Makarske napraviti pravu destinaciju, destinaciju koja će biti privlačna i turistima i građanima koji u njoj žive. Također, svi smo svjesni naše najveće vrednote, naših plaža. Nema ljepših plaža, nema ljepšeg mora na čitavom Jadranu. Međutim, te plaže se trebaju
pravilno održavati, te plaže treba pravilno s njima upravljati. To je najveći proizvodni pogon ovoga grada. Posebnu pozornost ćemo posvetiti uređenju i unapređenju naših plaža. Prometna i komunalna infrastruktura je nama također bitna. Jer kakav smo mi to turistički grad koji nema u svim svojim dijelovima kanalizaciju? Kakav smo mi turistički grad koji u svim svojim dijelovima grada nema vodu? Mi, u kojem smo mi stoljeću? Moramo sagraditi kanalizaciju u svim dijelovima našega grada, moramo dovesti pitku vodu u Kotišnu, moramo, jer to su preduvjeti za dobar život, a i također za razvoj turizma. Naš grad ne smije biti poplavljen nakon svake kiše, to se mora riješiti, ne smijemo dozvoliti takve količine oborinskih voda koje se miješaju s fekalnim i koje na kraju završe u moru. Nećemo biti grad pun otpada, nećemo biti grad pun smeća. U suradnji sa županijom, sa nadležnim ministarstvima, znamo kako riješiti taj problem i to krećemo odmah raditi. Dragi prijatelji, Europa daje i novac za reciklažna dvorišta, daje za sanaciju otpada. Zašto ga mi dosta nismo iskoristili? Zašto grad Makarska milijonske iznose godišnje daje za odvoz otpada u Slavoniju i divlje lijepe naše? To je ponovo, nekome nije bitno, nama je bitno i mi znamo kako ćemo i što ćemo. Moramo popraviti ceste. Moramo popraviti ceste. Kad je nekome bitno, taj ne bi dozvolio da 4 godine na Zelenci ceste budu u ovom stanju. Prije 4 godine HDZ je počeo posao, 4 godine nekome nije bilo bitno, 4 godine je to sve stagniralo. Mi ćemo odmah krenuti sa popravkom cesta, prometnica, nogostupa, kružnih tokova, raskružja, a također i postavljanje uspornika na kritična mjesta da bi osigurali naše najmlađe. Sve što sam vam to rekao, ne smijemo zaboraviti zbog čega to radimo, zašto to radimo. Pa radimo radi naših najmlađih, za našu djecu, jer oni su najbitniji. Plan našega tima, kojemu je Makarska bitna, je povećati naknade za svako novorođeno dijete, sagradit ćemo vrtić na Zelenci. Također sa svim do sada postojećim vrtićima unaprijedit ćemo ih, održavati ćemo ih i pokušati dovesti na zadovoljavajući standard kakav je uobičajen u Europskoj uniji. Dogradit ćemo i osnovne škole. Je li bilo nemoguće sagraditi nekoliko učionica u školi osnovne Petra Perice, nekoliko učionica u osnovnoj školi Stjepana Ivičevića i da sva naša osnovnoškolska djeca idu u jednu smjenu? Znači, mi, dok smo na poslu, sva djeca osnovne škole su u jednoj smjeni na sigurno. Također, 4 godine nekome nije bilo bitno. Sagradit ćemo i kuću za osobe s poteškoćama, kuću sunca. 4 godine sadašnja vlast nije ništa napravila. Imali su resornu ministricu Milanku Opačić koja je rekla da im to nije u prioritet, da ne idu prema tome, a ovima izgled nije bitno. Nama je, jer to su naši najslabiji sugrađani o kojima moramo posvetiti najviše skrbi. Sve ovo što mi sada radimo, radimo na nečemu što su neki naši stari prije nas radili. Zbog toga našim umirovljenicima, našim seniorima moramo dati svo dužno poštovanje, pomoći im. Imaju dosta problema, mi moramo omogućiti kvalitetnu zdravstvenu skrb. Uvođenjem javnog gradskog prijevoza omogućit ćemo našim umirovljenicima i besplatan gradski prijevoz, te još više načina pomoći u suradnji sa Crvenim križom. Ne smijemo zaboraviti naše heroje, naše branitelje. Nama su branitelji bitni. Hvala im na svemu što su učinili za nas i za našu domovinu. Ja ih ovim putem sve srdačno pozdravljam. Oni imaju svoje specifične probleme, mi ćemo ih pomoći im riješiti, integrirati ljude u sve sfere našega društva, a također konačno da završimo posljednju zgradu za stradalnike Domovinskog rata. Makarsku ćemo graditi i razvijati u svim ciljnim grupama, sa svim segmentima života. Za mlade, za stare, za poduzetništvo, obrtništvo, za kulturu i za sport.
Imamo puno posla, ali nećemo se dati. Uradit ćemo sve na dobrobit i zadovoljstvo svih naših sugrađana. Moramo napraviti da Makarska bude destinacija koja radi kroz cijelu godinu, jer moramo biti svjesni da je to stalni rad naših hotela, manji broj sezonaca, a veći broj stalno zaposlenih. To znači i sretnije građane. Dragi moji, ovaj program, ovi ljudi ovdje ispred mene, moj tim i moja energija pokazuju vam da je i nama Makarska bitna. Nećemo se baviti ideologijom ni prošlosti. Mi gledamo budućnost, gledamo napredak, gledamo razvoj, gledamo sreću i dobar život naše djece. Danas, na Dan obitelji, ja vam kažem javno ovdje ispred sviju, svi građani ovog grada su jednaki, svi smo obitelj i svi želimo bolji životni standard i veći i brži razvoj našeg grada. U suradnji sa našom županijom, sa našom vladom, povućemo novac iz europskih fondova, pokrenut ćemo naš grad, izgraditi ga i poboljšati u svakom segmentu. Mi nećemo čekati 4 godine da bolje razmislimo. Dragi moji, izbori su 21. svibnja. Vi birate da li želite promjene na bolje ili još 4 godine stagnacije i dubokog razmišljanja. Na vama je da odaberete. Stoga vas pozivam da izađete na izbore 21. svibnja, date svoj glas HDZ-u, našem timu, meni kao kandidatu za gradonačelnika, također i našem kandidatu za najboljeg župana, gospodinu Blaženku Bobanu. Makarska je bitna, ja vjerujem u vaš izbor, jer to je jedini izbor za jednu Hrvatsku, za razvoj, za bolje sutra nas i naše djece. Hvala vam puno, sretno. Dobro.